Naš nije problem most. To je najmanji problem. Mi da bi počeli graditi taj most, pošto sam predsjednik mjesnog odbora bio u 4 godine, onda sad sam član mjesnog odbora Travarice. Mi trebamo napraviti preduvjete za taj most. Mi ako napravimo Ante Starčevića, proširimo je i napravimo je kompletno i spojimo sa budućom cestom koja mora biti po projektu i mjesnog odbora Travarice i grada Trogira, to je cesta da reklamiramo ono gore Perića, pored njegove pumpe i spušta se do Ine pumpe, jedna reklama odlična. Projekat već postoji, nisu to velike stvari. Sve se to zna, ali se ne radi ništa. Ne radi se ništa. Da je tu sad neko brdo, ja bih rekao, treba napraviti tunel. Pa je problem. Ne, nije, to je jedno čistina, baš možete otići gore pa ćete jednostavno čistina, osim od jedne male kućice koja je počela graditi i zabranjeni su znali da je tu, da je na nivou u razini, na trasi ceste. Prema tome, to su stvari koje treba napraviti. Treba proširiti ovu cestu vamo prema Arbaniji, tako da se može dobiti desna traka za na most. To su preduvjeti. Kad grad Trogir napravi to, uz pomoć Hrvatskih cesta i županije, naglašavam županija. Županija vam je karika koja nedostaje u svim projektima velikim koji su veći od proračuna grada Trogira. To su stvari na kojima treba djelatnici, budući načelnici, zamjenici, članovi grada misliti i razmišljati. Te preduvjete napravimo. Napravimo te preduvjete i onda sa tim preduvjetima vi možete urigirati, tražiti sredstva ili europskih fondova ili od same države da napravi taj most. Druga stvar, kad smo već kod ceste, žalosno je da mi imamo u Krtinama, imamo prirodne izlaske i u Krtinama i gore i Rimskom putu. Prirodne izlaske na našu zaobilaznicu. Sramotno je da svi, u Makarskoj, pa vi možete zaobilaznicu ako želi dole ući, ne mora ići na Rim. Prirodne izlaze imamo. Ma ni to nam nije dovoljno. Pa šta da trebamo samo dokumentaciju napraviti za te prilaze? Izgubili 10 godina. Mi ih imamo. Mi ih već imamo. Treba ih samo realizirati. Znači, početi raditi te ceste. Znači, napraviti. Ne vjerujem da jednome, svakom čovjeku kome prolazi ta cesta, da neće dati metar i pol, dva svoga dijela, drugi svoga dva, da se napravi ta cesta na izlazu Krtine, na izlazu Krbane, Rimski put da se proširi. Ne vjerujem, ja ne vidim toga čovjeka koji će reći, ja neću dati. Pa da je moja, ja bi je dao pola, a dobit ću na kvaliteti zemljišta. Ne je više 100 eura, bit će 500 eura, pa danas super, radiš što hoćeš od njega. Mislim, to su stvari koje grad treba raditi uz pomoć svojih građana. To ljude zanima, razvoj toga dijela. Grad Trogir se nema gdje širiti. Još nešto gore, Krtine, Krbane, i nema, odošao svi gore u planove kod Anđelka, ćemo svi gore završiti. Nema se gdje širiti, mislim, budimo realni. Janjeti okreni. On sačeka sa janjetima. Nemamo se gdje širiti, to je tu. I još, na primjer, kad uništimo još gore Vučije brdo, da bude šta bude, nije nam blistava situacija, nije. Zato se treba dobro zamisliti i sami sebi priznati. Nije niko kriv, mi smo krivi. Krenimo uvijek od sebe. Mi biramo, mi stojimo iza toga, većina će dobiti izbore 19. Većina. Hvala lijepo.